cijeni slušalci Radio Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, assalamu alaikum. Pred nama novo izdanje emisije Druženje sa Hafizom Sulejmanom Bogarijem. Dobrodošlicu u program Radio Bir poželjet ću mom cijenjenom gostu Hafizu Bogariju. Hafize, assalamu alaikum i dobro nam došli. Valaikum selam i još bolje te našao. Miraz, lijepa riječ. To je tema današnje emisije. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže: zar ne vidiš kako Allah navodi primjer? Lijepa riječ kao lijepo drvo. Korijen mu je čvrsto u zemlji, a grane visoko prema nebu. Ono plod daje u svako doba koje gospodar njegov odredi. Allah ljudima navodi primjere da bi pouku primili. A ružna riječ je kao ružno drvo. Iščupanom drvetu s površine zemlje nema opstanka. Allah Dželešanu u Kur'anu je također objavio: i reci robovima mojim da govore samo lijepe riječi. Allahov poslanik, mir neka je s njim, rekao: musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni drugi muslimani. Ko šuti, spašen je. Allah se smilovao onome ko čuva svoj jezik, spozna svoje vrijeme i uskladi način života svoga s tim vremenom. Čovjeku je dovoljno grijeha da prepričava ono što čuje. Vrlo interesantna tema, nadam se da je kratak. Vaša pitanja šaljete posredstvom našeg SMS broja ili direktno u program pozivom na brojeve telefona 559-420 i 559-421. Pozivni broj za Sarajevo je 033. Zamolit ćemo vas po običaju da vaša pitanja budu kratka, jasna i da se odnose isključivo na tematiku koju tretiramo danas, kako bismo olakšali jedni drugima i u potpunosti ostvarili cilj današnje emisije, a to je da naša beseda bude od koristi onima koji dobro teže, te da s našim druženjem na kraju bude zadovoljan i naš gospodar. Hafize Bujro. Hvala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sva hvala i zahvala pripada samo Allahu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji žive i umiru snagom lijepe riječi. Dragi i poštovani slušalci Radija Islamske zajednice Bir, kao i obično želim da podijelim razmišljanja, osjećaje, govor, riječi kojom je čovjek zadužen, a među najljepšom riječju je i riječ također selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu, a zapravo svaka riječ je lijepa iza koje stoji čista i lijepa namjera. Ona je ta koja ostavlja tragove na čovjekovom srcu i ona je ta koja oživljava. Ono što privlači, ono što odmara, ono što budi motivaciju kod čovjeka za onim zbog čega se nikada neće pokajati, oživljava ono čime se neće stidjeti izaći ni pred kim. Svakodnevnica potvrđuje da je čovjek postao poput predmeta, kao jedna brojka ili igračka kojom se prokleti šejtan poigrava, i slobodno mogu kazati da je podobro na tom polju uspio u projektu. Jer je učinio da čovjek bude lišen čvrste tačke za orijentaciju, nesiguran, nestabilan i živi u svakovrsnoj zaostalosti. Životinja uživa veći respekt od čovjeka. Zašto je moderni čovjek dopustio sebi ovakav položaj? Zaboravio je na iskonsku etiku, poruku jedinstva, znanost vjere. Zanemario je miraz, ostavštinu svih poslanika,
njihov miraz je la ilaha illallah. Nema božanstva osim Allaha. Zapostavio je čovjek lijepu, postojanu, čistu riječ, riječ ljubavi, dobra i prijateljstva. Ta riječ nam je ostavljena u amanet, data na povjerenje, ne bi li se vratili izvoru i smislu života, čistom monoteizmu. Svevišnji veli, a kada Ibrahim svome ocu i svome narodu reče: ja sam čist od onoga čemu vi robujete. Ja samo robujem onome koji je stvorio mene. On će me doista uputiti. I učinio je to. Dakle, ovdje je osvještena ta riječ koja je ostavljena kao miraz. Učinio je to riječju trajnom za one poslije njega ne bi li se vratili. Ibrahim a.s. dakle napušta kult predaka. Nije vjerovao da treba slijediti svoje pretke bez ikakih pitanja. Diže zastavu jednoće i šalje poruku jedinstva. Tu trajnu riječ ostavlja u miraz svima ne bi li došli sebi. Tom riječju ne bi li se vratili originalnom ponašanju u ravnoteženom putu. Očito, dragi slušaoci Radija Bir, nama fali ta riječ u punom smislu te riječi. Riječ koja oživljava, osigurava i povezuje dobro među ljudima. Oživljava srca, osigurava odnose i povezuje zdravo. Riječ koja budi, liječi i oslobađa. Budi uspavane, pasivne, liječi egoiste i oslobađa moderno zarobljene. Ta riječ la ilaha illallah je zatrpana materializmom i egoizmom. Dakle, ovo na prvom mjestu kod onih koji su dobili tu riječ, a nisu joj svjesni vrijednosti i težine te riječi. Dakle, kod njih je zatrpana materializmom i egoizmom. Marginalizirana modernizmom, privatizirana nacionalizmom, zloupotrebljena komunizmom i dan danas u nekim, odnosno u mnogim državama. Treba nam biti jasno da nema istinskog progresa ako ta riječ ne bude u našim srcima i ako nema zdrave prezentacije, ako ne živimo tom riječju. Nema autoriteta, digniteta, niti ponosa ako ne postanemo ta riječ. Ta riječ je također svaki pojmovni iskaz ili sud, ideja, misao, zamisao, stav, pogled, osjećaj koji je u biti istinit, čist, koji sadrži poziv na trajno lijepo u svakom smislu. Poslušajmo primjer kojeg stvoritelj navodi ljudima. Ne vidjeli Muhammede kako Allah iznosi primjer lijepe riječi?
Ona je kao lijepo drvo, čvrsto ukorijenjeno. Drvo koje grane svoje pruža prema nebu, donoseći svoj plod u svako doba s dozvolom gospodara svoga. Allah izlaže primjere ljudima, ne bi li se prisjetili. Komentator Kur'ana Mevdudi, Allah mu se smilovao, daje zanimljiv komentar. Zemlja i cijeli njen sistem zajedno s vjernikom izgovara tu lijepu riječ. A nebo sa svojim sistemom čovjeku želi dobrodošlicu. Dakle, hajde vamo gore. Dakle, nemoj plaho puštati korijene dolje u zemlju. Jel to su kratkotrajni plodovi? Stoga nema konflikta između vjernika i prirode. Dakle, koristiš sve ono dole da bi postigao ovo gore, a ne ono začahurio se dole, ma ne sam da zaboravio na to prema gore, nego jednostavno uopšte ne diže glavu prema gore. Jedino diže je kada mu je frka, onda diže glavu prema gore. Ibn Kesir, Allah mu se smilovao, kaže da je lijepa riječ la ilaha illallah poput drveta. Zdravo je drvo samo vjernik. Vjernik kojem je ova riječ čvrsto ukorijenjena u njegovom srcu, a grane pružane prema nebu su njegova djela. Dakle, čovjek bi trebao biti to drvo sa granama pruženim prema nebu. Dalje kaže komentator, lijepa i čista riječ pomaže da se ostvari čistota misli, uravnoteženost u temperamentu, jačina karaktera, moralna čistota, ljubaznost u ponašanju i poštenje u politici, velikodušnost u borbi i pravičnost u miru. A inače, lijepo drvo je poznato po svojoj ljepoti, po svojoj stabilnosti, po svojim širokim granama. Da vidimo šta to znači kada je lijepo drvo poznato po svojoj ljepoti. Dakle, vjernik kao to lijepo drvo, on poklanja radost svima koji ga spominju. Dakle, tu je sakrivena njegova ljepota, ovisno o tome koliko je ta riječ u njemu i koliko on radi po njoj i koliko je zaljubljen, koliko živi sa njom. A po svojoj stabilnosti, ta lijepa riječ, dakle to čvrsto drvo, na oluji ostaje čvrsto jer ima jake korijene. Nije dakle izložen raznim prljavim ideologijama koje razaraju društvo. A svojim širokim granama ljudima i životinjama pruža hlad, pruža im čisti kisik. Ono, pravi se zdrava atmosfera gdje se on nađe, to je ta lijepa riječ, odnosno to je to čvrsto drvo, a ne da bježe ljudi od njega. Čim ljudi se osjećaju u teretu, u prisustvu tom, to znači da svašta si nešto posio ili dozvolio si da se ono posije u tebi riječ koja truje, osjećaj koji remeti. A to lijepo drvo zvano vjernik po svojim plodovima koje nosi u svako doba i nudi plodove svakome bez obzira. Dakle, nemoj pokazivati dobro samo ono sezonski. Pokazuješ dobro samo uz Ramazan, samo džumom ili samo na nekoj prezentaciji, ono kad treba pomagati, tako dalje. Dakle, ti dijeliš, siješ
taj plod, dijeliš ga uvijek. Ali prijeti opasnost svakom od nas kada vidimo plodove te lijepe riječi, pa vidimo kako ljudi počnu da nas poštuju i hvale i tako. Prijeti opasnost da se čovjek umisli tom lijepom riječju, pa da je, dakle, egoizmom zagadi. Čovjek koji je nosilac te riječi ne smije dozvoliti da bude uobražen. Ne smije da prodaje tu riječ, da uslovljava tom riječju. Ljepotu tih riječi i djelovanje on pripisuje Allahovoj volji. Ako se drvo ističe plodovima, dakle, poznato, a? Vjernik se ističe djelima od Allaha i on ima pohvalu od Allaha i čašćenje u svako doba i berikit. Zato nema potrebe da očekuje od ljudi on to što mu je dato. On radi za, radi na dunjaluku da što neovisniji bude od ljudi, a da bude u poziciji da on drugom dijeli tu lijepu riječ i to dobro što ide kroz njega. A što se tiče ružne riječi, ona označava svaku suprotnost svega ovoga spomenutog. Svaku ideju koja je pogrešna, moralno loša i duhovna šteta. Odnosno ta, ona je moralno loša i duhovno štetna riječ, jer ona šteti napretku. Dragi slušalci, budimo plodonosno drvo, ne budimo balvan. Znate, ono je u bosanskom jeziku, ono zanimljivo, pa kakav, da, ma što si balvan? Interesantno, što baš balvan? Znači, samo za potpale, samo ga eto treba potpaliti, ništa ono, nema nikakve koristi od njega. E, nemoj biti balvan, budi ono drvo koje daje plod svakog trenutka. Ma kad te čovjek samo vidi, on osjeća neku toplotu. Dakle, kad se pozdravi sa tobom, osjeti toplotu. Ono što najviše čini da to drvo gubi plodove, To je novac. Novac je isprljao kod ljudi čistu i lijepu riječ. Mnogi misle da će novcem imati i dobiti ono što im je potrebno. Možda su i dobili novac, ali su izgubili lijepu riječ. A mnogi su ružnom riječju otjerali novac i briket. Pa ono što nema beriket, pa to da znaš koji je razlog. Abdullah ibn Mubarak bilježi predaju u kojoj stoji: o sinko moj, neka tvoja riječ bude lijepa, a lice vedro, nasmijano. Bićeš draži ljudima od onih kojima se daje. Dakle, više će te ljudi voljeti kada im poklanjaš lijepu riječ i vedro lice, nego kada im materijalno pomažeš, a inače nemaš lijepu riječ prema njima. Oni će te voljeti samo dok im tako materijalno pomaže. Čim im ne daš, šta je, što nema, šta je, nešto se ušutio, ovo ono. Dakle, on te u biti neće poštovati iako si im pomagao. Mi, dragi slušaoci, dajemo sadaku, ali nas je ružna riječ udaljila jedne od drugih. Pa i ona neizgovorena ako je u nama više od 3 dana. Jedan od razloga zašto dajemo sadaku jeste da bi
dobili snagu u dijeljenju sadake lijepim riječima. Ovo je poenta. Dakle, vidite razloga zbog čega sadaku dajem. Mi kontamo, dajem sadaku, eto da se osjećam dobro. Ma dajem sadaku između ostalog i da dobiješ snagu, da moraš bolje da razumiješ, da imaš bolje odnose, da imaš više snage da samo lijepa riječ izlazi iz tebe. Još kad bi sa tim nijetom davao sadaku, mnogo bi lakše bilo. Zato je poslanik rekao sallallahu alejhi ve sellem, nema draže sadake Allahu od lijepe riječi. Hvala Boga mi, ja dijelim sadaku redovno, obavezno. Znam, ali dijeliš i drske rečence, i drske izjave, i rečence koje pati osoba, ne može ustati s kreveta 3 dana. Zbog te riječi, te rečence, komentar i tako dalje. A sadaku inače redovno dijeli. Zbog čega li se ta sadaka dijeli? Zašto? Molim sve milostivog da nas ojača i učvrsti lijepom i čistom riječju. Amin. Ja